evo bako, dvije jako udaljene zemlje, Njemačka i Meksiko. Pa Njemačka i Meksiko, Njemačka je vrhunski su igrači, Meksiko, oni žive za nogomet, oni su krenu sa velikom euforijom i onda sve nešto, šta znam, uvijek pred kraj nešto, kao da klonu, nešto ili se prepadnu ili nešto, tako da Njemci u svakom slučaju će ih Njemci pobijediti, mislim. Ali ovaj, imat će Njemci jake favorite i ovaj, da, tako da će se morati boriti, a i Meksiko da svakako da ide dalje, ne? Da ne ispadne i tako, eto, ja svakako mislim da će Njemačko pobijediti.